doz opreza, ali optimistični u odnosu na ono što provodimo sve ovo vrijeme i ono što je cilj, a to je osloboditi ove dvije županije, Brodsko-posavsku i Vukovarsko-srijemsku, i steći status županija u kojima će biti moguće promet svježeg mesa i u kojima će moguće biti klanje svinja na vlastitom dvorištu, naravno iz kategorije 3 ili 4. Pitali ste za određene brojke ovih dana, dakle što se tiče zone nadziranja u Brodsko-posavskoj županiji, tamo su obavljene sve mjere, dakle nema više nesukladnih dvorišta, ni svinja na njima. Kada je u pitanju Vukovarsko-srijemska, od dakle, isteka vremena za eutanazije, ostalo je nekih 101 prijava je bilo, od čega je ostalo svega 6 još dvorišta za maknuti svinje s njih, i u 90-ak dvorišta je u postupku rekategorizacija. Isto tako bi iznio i brojku od dosada eutanaziranih životinja uslijed pojave afričke svinjske kuge, to je nekih 26.500 svinja. Isto tako brojka koja je, do koje se došlo eutanazijom svinja iz neuvjetnih objekata, a kako bi proveli depopulaciju, toj brojci treba dodati još otprilike 7.000 životinja. Dakle, ukupno je eutanazirano 34.717 životinja. Kažem, situacija je sve povoljnija i vjerujemo da će provođenjem još ovih 10 dana koliko nam je ostalo do 20. podnijeti izvješće i vjerujemo da će 26. se steći status klanja na dvorištima u ove dvije županije. Osječka županija je malo specifična obzirom na kasnije vrijeme pojave bolesti u Semeljcima, gdje se na 15 domaćinstava pojavila bolest. Zadnji put je to bilo potkraj 10. mjeseca i za sada je tamo situacija dobra. Provedeno je više od polovice svih naređenih mjera. Osječko-baranjska županija je dobila rok do 12. siječnja. Ja vjerujem da će ovim tempom biti moguće klanje na vlastitim dvorištima, to je svježeg mesa, i prije toga roka, naravno uz uvjet da ne eskalira na terenu, da se bolest negdje drugdje ne pojavi.